so it will be a level of U grubu traje gotovo 6 mjeseci, međutim kroz cijeli ciklus obuke oni se uvijek pripremaju za ovakve zadaće jer je to dio naših tradicionalnih zadaća. Tako je, znači kompletna oprema ustrojbena nas čeka u području aktivnosti u Republici Poljskoj, a ono što mi odavde vozimo to je naša osobna oprema i naoružanje.